Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tome što nama postane normalno kada su nam roditelji narcisi. Već smo pričali o utjecajima narcisoidnih roditelja, pričali smo o toksičnim obiteljima, a zapravo ovaj video želim samo napraviti jedan sukus, znači koje je to kondicioniranje i treniranje koje mi naučimo u ovakvom odrastanju. Prije nego što krenemo, hvala vam svima što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što radite sa mnom, hvala vam kad mi pošaljete donaciju, a ako me pratite na Patreonu, za to vam isto od srca hvala. Znači, idemo mi malo sažeti. Znači, što je ono što nama zapravo, znači, kad su nam roditelji narcisi ili jedan roditelj narcis, što je ono što nama postane normalno i zapravo šta je to što mi smatramo da je standard, a zapravo nije. Znači, mi naučimo i mi smatramo normalnim prije svega manipulacije. Znači, svi klaster B, svi narcisi manipuliraju. Kada dijete odrasta u toj sredini, znači bilo da je jedan ili oba roditelja, narcis ili klaster B, dijete jako brzo nauči manipulirati, jer nauči da je manipulacija zapravo put kako bismo nešto ostvarili, kako bismo nešto dobili, kako bismo dobili pohvalu ili slično. Znači, manipulacija kao model, kao alat da dobijemo ono što želimo, neovisno o onomu što zapravo mislimo. Znači, to je nešto što dijete stvarno nauči od narcisoidnog roditelja i kako to funkcionira, dijete to počne primjenjivati u praksi. Kao rezultat ovoga, dijete uz narcisoidne roditelje nauči da zapravo razvije lažno ja, razvije lažni ego. Znači, to je rezultat manipulacije, jer pazite, dijete biološki gledano, dijete treba roditelja, dijete treba ljubav roditelja, dijete treba bliskost roditelja. Kada je taj roditelj narcis, sve te predstave ljubavi, znači tu mi ne govorimo o ljubavi kao takvoj, međutim sve ono što hini ljubav je uvijek kondicionirano. I tu dijete nauči kroz manipulaciju zapravo razviti to neko lažno ja koje će taj narcisoidni roditelj prihvatiti, uvažiti, pohvaliti i hinjeno voljeti. Ne moram govoriti na ovom mjestu, znači ako se, kada se ovakav model ponašanja, znači kontinuirano kroz vrijeme ponavlja, naravno da će to utjecati i na emotivni i psihički razvoj djeteta i može imati i zapravo uvijek ima određene konzekvence. Nadalje, djeca koja su odrastala uz roditelje narcisa nauče da je normalno biti rigidan. Znači, kako nama roditelji ne daju podršku, mi zapravo uistinu kroz život, ako imamo sreću, znači da se izdvojimo iz tog toksičnog modela ponašanja i postupanja, ako uspijemo, znači, prekinuti taj toksični narativ, mi zapravo na neki način iznova učimo šta znači davati drugima podršku. Jer ja mislim da je tu model, ja osobno sam dugo u životu s ovim ratovala, jer sam vrlo samodostatna i zapravo jako teško ću tražiti, ne znam, podršku i pomoć, i meni je trebalo dugo da shvatim da to nije normalno i da ljudi zapravo žele imati podršku i žele imati taj osjećaj da imaju podršku, i što je možda najbitnije,
podrška koju mi dajemo drugima i podrška koju mi osjetimo od drugih bitno, čini nas bitno smirenijima i daje nam taj, znači, inherentni osjećaj sigurnosti. A to je nešto, znači, bez čega djeca narcisoidnih roditelja odrastu. I zato zapravo kroz to neko rješavanje tih trauma zapravo mi moramo naučiti da je podrška normalna, dobra i poželjna i da bitno utječe pozitivno na kvalitetu odnosa koje imamo s ljudima. Tako da dajte podršku ljudima, nemojte biti rigidni. Isto tako, mi tek kada izađemo iz tog toksičnog narativa, mi zapravo razvijamo empatiju. Jer, pazite, djeca uče promatranjem i oponašanjem. Kad vaši roditelji nemaju empatiju, vi zapravo ste uskraćeni za taj jedan model učenja. I sad, dobro je ako je samo jedan roditelj narcis ili ako imate, znači, neke druge ljude koji vam daju podršku, ljubav i empatiju, pa tu zapravo razvijate empatiju, razvijamo empatiju. Međutim, da se samo oslonimo na te narcisoidne roditelje, mi zapravo ćemo jako teško, ako ikako, razviti empatiju. To dalje objašnjava zašto je razvoj narcisoidnog poremećaja ličnosti kod djece mnogo češći kada su roditelji ili jedan roditelj narcis. Jer to su zapravo idealni preduvjeti za razvoj poremećaja. Ono što je isto jako, jako može biti pogubno, znači, za razvoj djeteta, također može biti pogubno za razvoj samopouzdanja, je taj neki svijest, ta neka svijest da smo mi zapravo posjed svojih roditelja. Naime, narcisoidni roditelj ne umije razgraničiti, znači, gdje je roditelj, gdje završava on, odnosno ona, a gdje počinje dijete. Narcisoidni roditelji uvijek svoju djecu promatraju kao produžetak sebe i na neki način se odnose prema njima kao prema svom posjedu. I dijete kada je dugo u toj dinamici zapravo nauči da je normalno biti u nečijoj vlasti. I onda se naravno nameće pitanje, razmislite kako to utječe na buduće bliske odnose, na buduće intimne odnose, ako je nama zapravo normalan model da nas neko, znači, posjeduje, objektivno ili percipirano. Znači, koliko onda mi smo u poziciji uopće izgraditi integritet i kako ide, znači, taj proces izgradnje integriteta. Nažalost, sa narcisoidnim roditeljima sve kasnije u životu nekako ide teže. Također, narcisoidni roditelji će nerijetko, ako ne i uvijek, imati, ako dijete pokaže i malo talenta, ti roditelji će imati jako, jako visoko očekivanje od djece i stalno će tu ljestvicu nekako podizati gore, šta, tako da dijete nikad neće razviti onaj osjećaj da uspijeva, znači, zadovoljiti želje. Jer, nažalost, dijete, isto kao što su i partneri, narcisima su i djeca na neki način trofeji. E, vidi, to je moje dijete, moje dijete. Razumijete, njihova djeca su uvijek nekako najbolja, najuspješnija, oni ih zapravo tako žele predstaviti, jer na taj način kompenziraju, znači, za neke svoje realne ili percipirane promašaje i neuspjehe. Slijedom, znači, ove pozicije i slijedom visokih očekivanja, naravno da je i dalje implicira da dijete će tu razviti anksioznost. Mislim, djeca narcisoidnih roditelja uvijek imaju neki vid anksioznosti koji može, znači, preći, znači, razviti se i u dublje poremećaje. To je sasvim normalno, zato što, kako i rekoh, sa narcisima nikad ne znamo na čemu smo i nikad ne znamo šta možemo očekivati. Znamo da nešto možemo očekivati i ovaj osjećaj konstantne nesigurnosti će naravno stvoriti i strašnu anksioznost kod djece.
koja će se jel dalje prenesti u odraslu dob dok ju osoba sama ne riješi. Pazite, problem anksioznosti je, ljudi često, to sam primijetila u radu, ljudi često miješaju anksioznost sa strahom. Međutim, vi strah možete locirati i definirati i zapravo vi možete vrlo jasno determinirati šta izaziva taj strah. Anksioznost s druge strane dolazi neočekivano, ne može se jasno vidjeti njezin uzrok i ne možemo kontrolirati. Znači, jako teško imamo objektivne mehanizme da ju prekinemo. Znači, to je problem anksioznosti. Ona je nekako sve prisutna kada se javi. I način oslobađanja od anksioznosti je sasvim drukčiji, znači, od mehanizma oslobađanja od straha, odnosno nadilaženja straha. Naravno, nadalje, znači, narcisoidni roditelji će u djeci izazvati onaj mehanizam da dijete uvijek preuzima odgovornost za sve. Znači, dijete će jako često, dijete kasnije odrasla osoba, će za većinu toga što objektivno ne mora biti njihova odgovornost preuzimati odgovornost, jako često će za puno toga okrivljavati sebe i slijedno imati, znači, osjećaj grižnje savjesti. Taj osjećaj grižnje savjesti je iznimno učinkovit metod manipulacije koji narcisoidni roditelji i narcisi općenito jako, jako rado koriste, zato što ga je teško nadići. I zato moj savjet, znači, gledajte činjenice, pogledajte objektivno, znači, šta je realno i šta je realno i objektivno vaša odgovornost, a šta je odgovornost nekoga drugoga. Ne preuzimajte na svoja leđa više od onoga što je vaše. Jer znate kako kažu, svi mi vodimo neke svoje bitke i nemojte preuzeti više bitki, kako se kaže, znači, od onog šta je, recimo, i normalno i za očekivati. Tako da, opustite se u životu. Život je lijep. Znači, ja vam želim da stvarno se opustite i pogledate i lijepu stranu svega ovoga i lijepu stranu života. Ono što je lijepo, evo sad na prvu što mi pada na pamet, ma gdje bili sada i ma kako možda teške trenutke prolazili, imate svijest gdje ste i što ste. Tako da, sama ta svijest je dokaz da idete naprijed. Ja vam želim da u životu uvijek idete naprijed. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame, hvala vam za donacije, hvala vam što radite sa mnom. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ciao!